Dobro večer, poštovani gledatelji, dobro nam došli u Bioritam Slavonsko-brodske televizije. Iza nas su božićni i novogodišnji blagdani, vrijeme već uobičajene jače prehrane, nakon koje u siječnju mnogi donose odluke o dijetama i promjeni prehrambenih navika. Kako nakon svega detoksicirati organizam i kako se hraniti zdravije, razgovaramo u večerašnjoj emisiji. Ostanite s nama. U studiju Bioritma večeras pozdravljam našu gošću. S nama je mlada nutricionistkinja iz Slavonskog Broda, Ivona Vukoje. Dobro večer, dobrodošli Ivona. Dobro večer. Evo, drago mi je da s vama možemo razgovarati o ovoj vrlo i važnoj temi za zdravlje zapravo svih nas, a to je zdrava prehrana. Kako rekoh, iza nas je vrijeme kada smo svi manje više jeli i previše toga, i masnoga, i slasnoga, i ljuto, i slano, i kiselo, i slatko. Pa za početak, što nam je činiti sada pod nazivnikom sjećanske dijete kako bismo evo očistili organizam od svakojakih teških blagdanskih namirnica? Pa eto, kao prvo da, kako ste i naveli na početku, iza nas su ti blagdani, puno je bilo hrane, puno toga nezdravog. Sada je bitno organizam očistiti. Jedan od najjednostavnijih i najjeftinijih načina je na tašte. Ujutro kad se probudimo, popijemo čašu mlake vode s limunom. To čini čudo za naš organizam, znači oporavi nas potpuno. Uvesti puno povrća, puno voća, izbaciti masnoće, ne čekati sutra, nego danas već napraviti promjene. Znači, s time ćemo očistiti svoj organizam, osjećat ćemo se bolje, osjećat ćemo se snažnije, imat ćemo puno više energije, a to su mali koraci koji puno toga promjene. Mm-hmm. Obično dijete idu od ponedjeljka, od sutra. Znači, trebamo od danas. Od danas. Da. Dobro. Kako se mi danas uopće kao narod hranimo? Je li to pravilo ili nešto? Mislite, što vidite kao nekako najveći problem, u čemu griješimo prilikom odabira namirnice? Pa eto, po mome nekom mišljenju, sve viša informiranost o pravilnoj prehrani. Znači, s porastom korisnika interneta dolazi do pravilne prehrane, znači do... Ljudi sve više i više razmišljaju o tome šta unose u sebe. To nije još 100% potpuno pravilna prehrana i treba mi još puno toga učiti i puno toga tražiti i istraživati. Ali mislim da je svijest o pravilnoj prehrani se puno povećala i da je sada puno bolja nego prije. A pri odabiru namirnica griješimo što nas jako privlače marketinški trikovi. Znači, dođemo u trgovinu, vidimo proizvod, na njemu piše fit, zdravo. Odmah pomislimo, no to je super, poješću žitarice, krcate čokoladom, mislit ćemo zdravo je. Kad okrenemo i za hranjivu vrijednost, vidjet ćemo da to u biti nije tako. Posežemo za tom brzom hranom, fast foodom, nemamo vremena za kuhanje, a nismo ni svjesni koliko nam u biti za pravilnu i zdravu prehranu treba malo vremena. Jer najzdravija prehrana je u biti najjednostavnija za pripremu. Znači, griješimo baš u tome što ne čitamo šta piše na proizvodima, ne gledamo te dodane šećere. Najbolje bi bilo kad bismo mogli otići na tržnicu, naći neke snaše koje prodaju sezonsko voće, povrće i s tim bi zadovoljili sve naše potrebe. Kažemo opet, bili bi zdravi, a ne bi se povodili s time šta piše na proizvodu, da li je to zdravo razmišljati, ne. To trebamo uvijek, znači, sami pripremati hranu, birati hranu koja je zdravija i eto, u biti da. Da, kad govorite o tim marketinškim reklamama i svemu tome što proizvod reklamira, ono prvo što reagiramo je na fotografiju zapravo, da, možda analiziramo slova koja da, su počesto sitna, pa ona u biti, većinom kada piše fit, ljudi se povedu s time. Fit je, nema veze što piše iza, nema veze šta je dodano. Čim je fit? Da, čim je fit, bitno je da je fit. Jako lijepo izgleda. Da, jako lijepo izgleda, da. A nismo ni svjesni da možemo puno toga sami napraviti, puno, puno zdravije. Pa čak i kod voća i povrća, ako lijepo izgleda, ne znači da je prirodno. Ne znači, da. Zato i kažem, tržnice su, pa ajmo reći, jedno od najpouzdanijih mjesta koje bi smo trebali obilaziti puno češće nego trgovačke lance. Jasno, da. Je li pretilost, evo posebno kod djece u zadnje vrijeme, posljedica nezdrave ili prekomjerne prehrane? Ja bih rekla oboje. Znači, problem je što djeca kupe navike svojih roditelja. Znači, djeca će gledati šta njihovi roditelji jedu, koje namirnice konzumiraju i tu dolazi do jednog začaranog kruga. Dijete konzumira te zdrave namirnice, dolazi do povećane potražnje za tim nekvalitetnim namirnicama, jer čim mi konzumiramo loše namirnice, naše tijelo traži još, još, još i time dolazi do prekomjerne težine. Znači, tu vidimo jednu povezanost. Djecu, a i roditelje, bi trebalo puno više informirati, educirati kako pripremiti zdrave obroke, pa kako napraviti zdrave
slatkiša za djecu, znači što će njima biti primamljivo, ukusno, zanimljivo, a da nije krca to rafiniranim šećerom i raznim drugim umjetnim dodacima. Poput gume i bombona, s kojima ja pretjerujem. Dobro, u svemu trebamo imati umjerenost. Znači, umjerenost je ključ svega. Da. Jasno, pa zapravo i najzdravije može biti previše da, ako ga pretjeramo. Da, ako pretjeramo s time, naravno. Može li nezdrava i teška, odnosno masnija ili zasićenija hrana, u kombinaciji sa stresom biti okidač određenih tegoba i koje mogu eventualno izazvati komplikacije? Da, upravo to. Stres je jako veliki problem. Znači, a mi kada smo pod stresom, često znamo posezati za tim nekvalitetnim namirnicama, kaloričnim, masnim. To je sve povezano. Znači, s tim nekvalitetnim namirnicama povećamo taj stres. A da taj stres umanjimo, kada bi koristili zdrave namirnice, mi bi se osjećali sretnijima. Znači, riješili bi taj problem. A do čega to dovodi? To dovodi do problema sa kožom, problema sa tenom, takve namirnice u kombinaciji sa stresom, znači su pogubne za naše zdravlje. Dolazi do nadutosti, do problema sa stolicom, problema sa spavanjem, pa i depresije. Znači jednostavno bi trebali prekrižiti barem te nezdrave namirnice, a kad prekrižimo njih, odmah ćemo se riješiti tog stresa. Jer čovjek kada jede zdravo, osjeća se sretnije. Osjeća se puno bolje, puno zdravije i ima puno više energije. Da, puno toga može dovesti do određenih gastronomskih komplikacija, u trbuhu. Da, razni problemi, da, razni bolovi. Pa i kasnije se to može zakomplicirati da to postane još i gore. Znači, kad na vrijeme eliminiramo to, to će stati. Ali ne trebamo si dopustiti, znači ako smo već pod stresom, barem eliminirati nezdravu prehranu. Znači barem to skloniti i s time ćemo odmah riješiti i stres. Jasno. Da. Je li istina ili pak zabluda da je doručak najvažniji obrok u danu i što bi po vašem mišljenju evo bio ispravan i zdrav doručak? Pa eto, po meni je doručak jako bitan. Znači sva tri obroka su podjednako važna. I sva tri obroka imaju funkciju. Doručak je po meni jedan od važnijih upravo zato što spavamo 7-8 sati. Mi se naravno probudimo praznog želuca. Mi moramo unijeti nešto hranjivo, nešto zdravo da bi mi imali energiju za ostatak dana. Znači, doručak je jako, jako bitan. Na taj doručak opet ne bi trebao biti preobilan, da nas uspori, da ne možemo ništa raditi kasnije. Doručak može biti slatki, može biti slani. Ako biramo slatki, na primjer, rećemo primjer zobene pahuljice sa šumskim voćem i bademovim mlijekom. Jedna izvrsna kombinacija, slatka, ukusna. Tako imamo i slanu verziju. Razne vrste jaja, kuhana jaja, rećemo kajgana, bez pretjerano masnoće, integralni kruh, puno povrća. To će nas držati sitima dugo, neće nas usporiti. Sad kad bi mi za doručak pojeli hamburger, pa mi se ne bi kasnije mogli uopće pomaći, ne bi se mogli gibati. Tako da, da, doručak je po meni najvažniji obrok u danu jer nas on priprema za ostatak dana. Je li ok kavu popiti prije doručka ili poslije doručka ili općenito dan započeti kavu? Eto, opet po mom mišljenju, nakon doručka. Znam da dosta ljudi konzumira kavu prije doručka i to je onako svima. Da, mene osobno drži. Ne moram ni jesti ništa do 11 sati ako popijem kavu dvije ujutro. Upravo je to problem. Da, što ljudi dobiju taj lažni osjećaj sitosti i onda kada dođe vrijeme ručka, mi smo jako gladni jer nas je ta kava zasitila. I mi za doručak pojedemo ili nešto ili ništa. I u 12 sati je vrijeme ručka, mi smo jako gladni, mi pojedemo i više od onoga što bismo mi trebali pojesti. I tu dolazi do prekomjerne težine, znači do debljanja. A da pojedemo, pa onda popijemo kavu, mi bi tu kavu popili, ali bi nas doručak koji smo pojeli prije kave držao sitima do ručka. I za ručak bi mogli pripremiti zdrave obroke, zdrave namirnice, ne bi morali posezati za tim lošim namirnicama, tim lošim ugljikohidratima. Da, tako da ja kažem, svatko tko ne vjeruje, neka proba tjedan dana, ako može. Naviko bi se. Da, naviko bi se, a vidjet će jako dobre promjene. Kad smo već kod kave, mislim, evo, neki ljudi u svako doba dana mogu popiti kavu, čak i na večer kasno, ne utječe im na san ili nešto. Je li to uopće okej? Pa kava kao kava nije loša, ali u svemu trebamo imati nekakvu umjerenost. Kava sa puno šećera, ne, to nije dobro. Svakako će se odraziti na naše zdravlje, ali crna kava, 2-3 šalice dnevno je sasvim okej. Samo što kažem, ona, baš to, ako ne utječe na san, ako ne utječe na nas, zašto ne? Kava je dapače i zdrava. Samo što ima ljudi koji ne podnose, oni koji jako dobro podnose, pa je piju velikim količinama. Da, jasno, da se nego ovisni o njoj. Evo, kad smo kod večere, što bi bilo dobro izbjegavati na večeru jesti i koliko vremenski prije spavanja eventualno valja večerati? Pa na večer bi trebali izbjegavati jako kaloričnu hranu, masnu hranu, tešku hranu, jer naš organizam se onda mora cijelu noć
boriti da on to preradi, da se obradi i nema vremena da se odmori. Naše se tijelo ne može odmoriti jer mora raditi, mora jako puno raditi i prekovremeno raditi da bi obradio sve to. Jedno 2 do 4 sata prije spavanja ne bismo trebali više večerati. Znači 2 do 4 sata prije sna zadnji obrok bi trebao biti. Kažem, ne trebamo ići ni gladni na spavanje jer se onda zna desiti da se tokom noći dignemo pa imamo kratke izlete da, do frižidera. Jer a svjetlo u frižideru postoji. Tako da kažem, nekako optimalno vrijeme je 4 sata da nam bude zadnji obrok. Znači 4 sata prije spavanja zadnji obrok je optimalno da bi naše tijelo imalo još vremena to obraditi prije nego što mi legnemo u krevet. Znači, večer je oko 19 sati, a ako idem spavati nazad od 22 na večer, a joj dva puta još ogladim do tada. Dobro, tada bi mogli nekakvu užinu, nekakav, ne znam, kefir, na primjer, popiti. To je super, na primjer, super, držat će nas sitima, a nije kalorično, nije masno, nije teško. Ali ne još jedan sendvič s kobasicom, to nikako. Jasno. U čemu općenito griješimo prilikom pripreme hrane? Evo, prije svega tu mislim na pečenje ili na prženje. Tipa primjerice, je li dobro peći određene vrste namirnica na maslinovom ulju ili ne? Da, problem je što mi većinom pržimo namirnice, znači pržimo ih u dubokom ulju. Pohamo meso, pržimo krompiriće, to je nama slasno, fino. To je jako loše. Znači, unosimo jako puno tih nezdravih masnoća u svoje tijelo, a uopće nije potrebno jer se namirnica može i na masnom papiru, recimo, u pećnici pripremiti na super način bez tih prevelikih masnoća. Znači, to je naša jedna od velikih greški što sve u dubokom ulju pržimo, pohamo, pećemo. A maslinovo ulje, pa eto, po mome mišljenju, šteta je. Šteta je, to je prvo. Znači, šta god ko rekao, prvo je što je šteta. Šteta je jednu tako lijepu namirnicu, znači takvog punog okusa. I skupu, moram priznati. I skupu, da, i skupu potrošiti na pohanje mesa, reći ćemo. Jer, kažem, nema tu neke sada prevelike dileme. Vodila se rasprava da li je maslinovo ulje kancerogeno ili nije. Tu se stalno vodi rasprava i vjerojatno će se i voditi rasprava. Ali samo kad razmislimo to da je šteta, uništamo prvo njegov okus. Okus maslinovog ulja se mijenja pod visokim temperaturama. A drugo, kažem, šteta jednu tako prelijepu namirnicu upropastiti. Onda je bolje koristiti za nekakav dressing. Za salate, da, prelijemo po salati, po ribi, po kuhanom krumpiru. Izvrsno doda, da fin taj okus, a ne uništavamo je. Izvučemo najbolje iz njega. To se odnosi i na druge vrste ulja, recimo bučino ulje isto je zdravo, da, štete da, ga. Da. Takva ulja, znamo već koja ulja su, znači, prikladna za prženje, pohanje, pečenje, a koja su i finija i ukusnija i zdravija kada se ne obrađuju. Što je sa svinjskom masti? Je li konzumiranje svinjske masti isto ok ili nije? Ista priča, ne znam, s čvarcima, s kobasicama, slaninom, kulinom. Jedno vrijeme se vodila rasprava kako to ništa od toga nije zdravo. Međutim, ne možemo bez mesa, ne možemo bez masnoće, bez masti svinjske. Od uvijek je bila u Slavoniji svinjska mast. Da. Pa, znači, eto kako naša tradicija, znači kod nas u Slavoniji je naravno suhomesnati proizvodi i svinjska mast. To je naša tradicija jednostavno. To je nešto što postoji već godinama. Svinjska mast kao svinjska mast uopće nije nezdrava. Čak dapače, u kombinaciji sa drugim uljima kao što je maslino ulje, naravno sada tu mislim na to da ne bi konzumirali svaki dan samo svinjsku mast. U kombinaciji sa biljnim uljima, maslinovim uljima iz orašastih plodova, to čini jednu izvrstan jedan balans, to jest jednu kombinaciju. A sad što se tiče suhomesnatih proizvoda, to su također bjelančevine, to je također meso, ali uvijek trebamo birati da je domaće. Znači da ne kupujemo po trgovačkim lancima i da ne znamo šta se unutra točno nalazi. Da li su dodati aditivi, okusi, bojila. To trebamo odbaciti, nego uvijek naginjati na domaće. Znači kako naši pripremaju. E, kažem, to je problem što se zna dodavati malo puno soli. Ali, kažem, opet sve u umjerenim količinama ne može biti loše. Ne može. Jasno, slano, da. Ljuto. Da, u malim količinama, da, ali u malim količinama neće. Zašto se općenito smatra da kuhanjem ili prženjem određenih zdravih namirnica uništavamo u njima određena ljekovita svojstva? Naprimjer, je li dobro brokulu kuhati ili ne? Ili, na primjer, možemo li koliko mrkvu jesti sirovu? Da, kuhanjem, svakako dugotrajnim kuhanjem ili dugotrajnim prženjem na visokim temperaturama uništavamo vitamine, minerale. Sada je to prvenstveno iz povrća, reći ćemo. Znači,
postoji povrće koje je dobro kuhati. Eto, baš kao primjer mrkve. Mrkva kada se kuha, ona oslobađa još više beta karotena. Znači, čini još bolje za naše tijelo, oslobađaju se nekakvi spojevi. Dok, na primjer, brokulu nikada ne bismo trebali dugo kuhati, nego ju skuhati na pari. Tada ona pruži najbolje. Većinu povrća je najbolje jesti ili sirovo ili al dente. Al dente da hrska još kad ju jedemo, da vidimo njezin oblik, da ne kuhamo sada, ko što mi nekako, nekada znamo kuhati po 2-3 sata juhu, pa stavimo svo povrće unutra, povrće nestane. Nestane. Znači, to ne bi trebali smo raditi povrću. Trebali bismo povrće 10-15 minuta na pari ili lagano u vodu, znači da lagano, na laganoj vatri bude, ništa pretjerano, da povrće ostane u svom obliku i da izvučemo ono najbolje iz njega. Može li se pretjerati s vitaminima i mineralima i što savjetujete po tom pitanju? Ja primjer, je li ok stavljati u vrući čaj med i limun? Koja je zapravo svrha? Vitamine imamo topljive u vodi i topljive u mastima. Topljivi u vodi su vitamin C i vitamin B kompleks. Topljivi u mastima su A, D, E i K. Znači, vitamini topljivi u vodi, C i B kompleks, naše tijelo, kada dobije dovoljnu količinu, samo izbacuje. Znači, ne možemo se predozirati vitaminom C ili vitaminom B. Sa vitaminima topljiva u mastima je malo drugačija stvar. Oni se znaju taložiti u jetri, ali kažem, opet pravilnom upotrebom ni to se ne može dogoditi. Znači, sada jedino da mi namjerno se ne želimo predozirati vitaminima, pa pojedemo, reći ćemo, ne znam koliko kila naranđi, limuna i toga, ali to je nemoguće. Teoretski je moguće, ali je u biti nemoguće. U praksi je nemoguće. A limun i med u čaj, ne preporučujem nikako. U vreli čaj. Znači, uvijek trebamo ohladiti taj čaj. Znači, na mlako, da bude mlako, jer med u vrelom čaju gubi apsolutno sva svojstva. I samo se lijepi za naša crijeva i onda ga je jako teško očistiti. A limun gubi apsolutno sve. Znači, kao da smo ga skuhali, kao da smo, eto. Onda jedino samo radi okusa. Samo radi okusa. Znači, trebamo pričekati kada se ohladi, e onda staviti i med i limun i onda dobijemo ono najbolje. Jasno. Koliko često preporučujete konzumirati ribu, svježu ili smrznutu, i jesu li preporučljive razne riblje konzerve ili paštete? Pa eto, ribu je dobro konzumirati 2-3 puta tjedno. Svježu ili smrznutu ribu? Pa ako možemo, uvijek bismo trebali birati svježu ribu. Ali problem kod svježe ribe je što nakon što se ulovi 2-3 dana, ona se mora pripremiti. Ta riba naravno ne može stajati. Dok smrznutu imamo cijele godine u trgovačkim lancima, ali uvijek trebamo gledati da je to ili čitava riba zamrznita ili filete ribe. Znači, takve proizvode birati. Oni možda jesu okusom, nikada neće biti kao svježa riba. Ali opet, znači, ima sve isto kao i svježa riba. Znači, apsolutno smrznuta riba sadrži apsolutno sve kao i svježa riba. Samo što kažem, nije svježa. Nema bojazni da je izgubila nekako određene svojstva. Ne. Takva riba se smrzava na poseban način. Njen vijek trajanja je do 6 mjeseci u smrznutom stanju. Znači, ne može izgubiti ta svojstva. Samo kažem, okus je nije jak kao kada svježa riba direktno dođe na naš stol, ali i dalje je to kvalitetna riba koju trebamo svakako konzumirati. A za konzerve uvijek trebamo paziti da biramo konzerve koje su salamuri. To jest ribu koja je u salamuri, a ne u ulju. Aha. Jer ulje nam ne čini dobro, posebno ne to rafinirano ulje. Znači, uvijek u salamuri ili u svom soku. Takva riba je ok za ponekad. Ne bi ju trebali često upotrebljavati, jer mi ljudi većinom konzervu jedemo tune. A tuna je velika riba koja sporo raste i kupi puno žive u sebi. Znači, kako raste, tako se nivo žive nakuplja u njoj. I više nije tako dobra za zdravlje. Je jednom tjedno, ali ne više od toga. Ali uvijek, ako pribjegavamo kupovanju konzervi, to neka bude u salamuri. Kao poput inčuna? Da. Uvijek tome. A paštete, riblje paštete, njih je najbolje pripremiti sam. Znači, znamo točno šta, koliko čega dodajemo i to može biti jedan izvrstan i zdravi namaz uz žnjitu integralnog kruha. Izvrsna kombinacija. Znači, ne možemo pogriješiti. Sad što se tiče voća, kada je poželjno jesti voće? Ujutro ili na večer, ili je ok odmah nakon objeda? Voće je najbolje jesti ujutro. Zato što ako voće pojedemo nakon obroka, to isto voće, kada dođe na obrok,
počinje se fermentirati i stvara se kiselina. U kombinaciji sa obrokom dolazi do truljenja i tada dolazi do napuhnutosti. To nije sa svim voćem, na primjer naranđa, limun koji je jako kiselo, to se ne događa. Ali kod većine voća se dešava baš taj proces truljenja. A i samo jedan razlog zbog kojeg je dobro jesti ujutro je taj što nam je šećer iz voća tada potreban i tada nas drži, daje nam energiju. Dok ako navečer pojedemo voće, mi ćemo dobiti energiju i nećemo moći zaspati. Da, to je jedan eto od najvećih problema, ali najbolje je opet na kraju krajeva voće konzumirati ujutro. Da, najbolja opcija. Kakve iskustva imate s tim? Pa ja imam iskustvo da voće najviše jedem ujutro, dok kiselo voće, šumsko voće rečemo, znam često uzeti kao užinu popodne, jer kažem, ono ne stvara problem. Navečer ga izbjegavam jesti, baš upravo iz toga razloga jer sam primijetila da često zbog šećera u voću znam imati malo previše energije, pa ne mogu lako utonuti u san. Baš upravo zbog tih problema. Jeste li se ikad kao evo, mlada djevojka uhvatili u nečemu da ste pojeli svjesno nešto što nije zdravo i da ste posle toga loše osjećali? Da, često sam se uhvatila u tome da sam pojela da nezdravo. Posebno je do sada kada su bili ovi božićni i novogodišnji praznici. Ali čovjek ne treba imati grižnju savjesti. Kažem, dok god je sve to u granicama normale, ne treba. I nezdrave stvari, nezdrave namirnice neće nama ništa loše učiniti ako mi jednom tjedno pojedemo kolač, ako mi jednom tjedno pojedemo čokoladicu. Ali ako to radimo svaki dan, 5 puta na dan, to je već problem. Da. Ili jedna večer je pojestila jednu veliku muku, bilo bi pretjerano. Da, tad bi za cijeli tjedan nadomirili, za 2 možda čak. Jasno. Liječnici često puta u našoj emisiji govore kako je jedna od preventiva za svako zdravlje, dakle, kretanje. Znači, je li dobro sad nakon obilnog ručka, na primjer, kretati se odmah ili je dobro malo, što bi rekli, otpočiti? Dobro je malo odmoriti. Malo odmoriti jer sada zamislite vaš želudac pun hrane. I rećemo sada neki teški rad. Pa to se sve miješa. Onda za sat vremena opet gladan. Da. Mi trebamo dozvoliti našem tijelu, to jest našem organizmu, da svu tu hranu lijepo do sitnih dijelova razgradi na lijep i miran način. Tu ne govorim da se mi ne smijemo ustati i otići od točke A do točke B, ali teški rad ne bismo trebali raditi, niti sad nekakvo veliko trčanje, vježbanje. Najbolje pola sata do sat nakon obroka bi trebali biti u jednom mirnom stanju. Što bi naši stari rekli, da se primi. Jel? Da se primi. Ali to problem često puta od tog našeg odmaranja kad se najdemo da se to zaista sve staloži, prima i da nas deblja. A onda bi bilo dobro onda nakon toga i nekakvu aktivnost. Nakon sat vremena, tada možemo lijepo sat vremena vježbanja i onda se neće ništa primiti. Koji način vježbanja preporučujete onda u zdravu prehranu? Pa preporučujem, svaka vrsta vježbe je dobra vježba. Bolje nego sjedenje. Uvijek kažem, pa i hodanje, brzo hodanje. Sada, na primjer, penjanje iz stepenice umjesto lifta. To je isto vježba. Znači, puno nama to znači. Do posla, ako imamo malo, da ne odemo autom, nego da odemo biciklom ili pješke. Mi bi bili svi fit, zdravi i mršavi. Ali problem je što mi to ne konzumiramo baš, nego uvijek tražimo one kraće i brže načine. Svakako i vježbanje kod kuće. To je isto jedna od super stvari. Imamo jako puno na internetu i videa i svega. Znači svatko može naći nešto što mu odgovara i što mu paše. Pa kažem i svaka aktivnost, pa i ona najlaganija je bolja od nikakve. To definitivno, da. Koje vi primjenjujete? Pa ja primjenjujem većinom kod kuće ili brzo hodanje ili trčanje. To su neke aktivnosti koje ja volim, kojima uživam. Da. Nakon toga ponovno zahtjeva organizam određenu vrstu hrane da se nešto pojede. Da. Radi sačuvanja ipak energije. Da, svakako. Naravno, ako su u pitanju teže vježbe, naporni treninzi, tu je i prehrana koja mora biti jača, koja mora biti na drugačiji način izbalansirana, osmišljena, ne možemo trenirati teško i jesti opet nekvalitetne namirnice. Uvijek, šta god radili, uvijek trebamo gledati najzdravije opcije koje imamo i uvijek biti njima naklonjeni. Ako se već odlučujemo na dijetu u siječnju, na duži period od ponedjeljka, što biste preporučili posebno po tom pitanju, odnosno kako biste eventualno složili jedan jelovnik prema vrstama i količini namirnica za jedan dijetni dan? Da, za jedan dijetni dan. Pa eto, za doručak je dobro pojesti jaja pripremljena na bilo koji način. Jedno jaje, reći ćemo, u šnitu integralnog kruha, sezonsku salatu,
super lagan obrok. Ili, kažem, druga opcija je baš to slatki obrok zobene, pahuljice ili neka druga žitarica u kombinaciji sa šumskim voćem, sa nekakvim drugim voćem, čini izvrstan obrok. Za ručak bi trebali biti bazirani ili na kuhano ili na pirjano meso, nekakvu juhicu uz meso, dodatak kuhani krompir, salatica začinjena maslinovim uljem, izvrstan ručak ili nekakvo varivo, ali pripremi to na zdrav način, sa puno povrća, sa malo mesića. Znači, to je nešto što nas drži sitim, što je super za tijelo. E, kad dolazi večera, tada već trebamo malo smanjivati količinu hrane. Tad je preporučivo ili riba, osobito bijela riba, ona nije tako teška za želudac, ne opterećuje ga, u kombinaciji opet sa salatom, ili ko ne jede ribu, gljive su isto super izvor, bjelančevina, znači izvrstan izvor, u kombinaciji sa salatom. I tako fino siti možemo mirno spavati, bez puno kalorija, bez puno masnoća. Ako smo slučajno gladni, tu uvijek postoje užine kao što je jabuka, kao što su žitne pločice koje možemo sami napraviti, koji će nas držati sitim, da ne posežemo za nekvalitetnim namirnicama. I voda. Obavezno vode. Što više vode. Minimalno 2 litre vode je optimalno za nas. Najzdravije piće zapravo voda. Da. Htio sam još pitati vezano za začine. Osobno, sve dosoljavam. Nikad mi dovoljno sve slano. Međutim, neki su mi i liječnici čak savjetovali da je sol zamjenjiva. Konkretno čime? Kojim začinima, recimo, možemo nadomjestiti sol? Sol možemo zamijeniti karijem. Naprimjer, kari, kurkuma. Možemo dodavati razne ostale začine koje neće jelo biti slano. Ali će dobiti taj jedan okus na koji ćemo zaboraviti. To jest, nećemo imati potrebu za tolikom količinom soli. Znači, origano, rećemo bosiljak mljeveni. To je izvrsna kombinacija. Bićemo, znači, zadovoljni okusom i nećemo baš to trebati puno soliti, jer sol dovodi do puno većih problema ako se koristi u većim količinama. Visok tlak prije svega. Visok tlak, da. Isto tako i sa šećerom. Recimo, u kavu ne stavljati šećer, nego nešto drugo. Pa, najbolje bi bilo kavu piti bez ikakvih šećera. Ali ako već nemamo tu opciju, stevija. Stevija je jedna izvrsna biljka. Znači, slađa je šećera. Puno više slađa šećera, a na izvrstan način ga zamjenjuje. Također med. U ohlađenu, to jest u mlaku kao u med. Izvrsna zamjena. A ne unosimo taj bijeli šećer u sebe. Jer bijeli šećer je u biti najnekvalitetniji za naše tijelo. Jasno, da. Meni su recimo preporučili i cimet. Cimet je izuzetno zdrava namirnica. Da, cimet je izvrstan. Cimet, baš on se u čaju ili kavi koristi kao zaslađivač. Da, ili u kolačima čak. I rješava nas masnoće. Da, naše krvne žile. Cimet je izvrstan za naše tijelo. Da. Hvala lijepo na tim zamjenama. Vodit ću računa da o tome svakako kad budem sljedeću jutro pio kavu. Svakako. Pa evo, za kraj ovog razgovora, poruka gledateljima. Što biste im preporučili onda generalno, kako se zdravo hraniti? Znači, odbaciti sve ono loše, jer hrana koju konzumiramo govori o nama samima. Znači, mi svoje tijelo moramo njegovati, dati mu ono najkvalitetnije što možemo, bit ćemo zdravi, sretni, puni energije. Da. Odlično. Vjerujem da ima dosta nutricionista u našem okruženju. Da. S ovakvim znanjem i savjetima možemo puno naučiti od vas. Hvala puno. Hvala što ste s nama podijelili zapravo svoje iskustva i svoje znanja vezano uz zdravu prehranu, pogotovo sada u siječnju nakon svih ovih blagdanskih nemira koje smo doživjeli. Hvala što je na dolasku i svakako puno uspjeha u daljnjem radu. Poštovani gledatelji, Ivona Vuko je nutricionistkinja iz Slavonskog Broda. Evo, razgovarali smo s njom o zdravoj prehrani u večerašnjem Bioritmu. Hvala vam što ste nas gledali. Vjerujem da ćete primijeniti neke savjete i prijedloge naše gošće na ovu temu i da ćete se svi zapravo zdravo hraniti. Gledajte nas i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije i sljedeće srijede u istom terminu. Do tada, doviđenja.